Imam super vijesti za cijelu kripto zajednicu, možda se vas osobno ne tiče, međutim ovo je zaista po meni vijest dana za jedan dobar kripto adoption za sve što nas čeka u budućnosti. Vi ste na kanalu Kripto Tema, ako vas zanimaju kriptovaluti i kripto tema još niste, pretplatite se na ovaj kanal, ovo će biti luda godina za kripto i bit će mi drago da zajedno ispratimo sve te novosti, sve te vijesti u kripto svijetu koje će se događati. Ovaj današnji video, ovaj drugi video danas, prvi je objavljen u sučelju za članove, tako da ako niste u član se u kanal, otključajte sam sadržaj. Međutim, idemo sada na ovu temu i zašto je ovo velika vijest. Ako pratite moju moju rubriku uh, Dollar Cost Average, Dollar Cost Average, onda znate da to radim na, na Bybit mjenjašnici i zašto je sada Bybit mjenjašnica velika stvar za kripto svijet, što se to događa sada, a da je jako zanimljivo, da je nešto što treba uh, prenijeti, da nešto što trebate znati. Ovako, ova mjenjašnica ima 10 milijuna korisnika u svijetu, ovo je podatak star 7 mjeseci, čisto da znate tako da možda u ovom trenutku imaju i, i više korisnika. E sada, koji su oni to potez povukli i koja je to vijest da se širi zadnjih pola sata. Ovako, oni su odlučili lansirati za preko 10 milijuna svojih korisnika Mastercard debitnu karticu za plaćanja. Ovo je velika stvar. Ovo je velika, velika stvar za kripto adoption, za sve one. I ostanite sekundu, ovo je velika stvar i za XRP. I sad ću vam reći zašto je velika stvar i za XRP. Međutim, za plaćanje u kriptu, velika stvar, mnogi, mnogi kriptokorisnici vole da imaju u novčaniku karticu da doslovno kad su negdje u dućanu, kad nešto žele kupiti, dođu plate sa svojom karticom, skine im sa stanja i doviđenja. Mnogi korisnici su ovdje, pogotovo na Balkanu, mi u Hrvatskoj imamo nekoliko stotina tisuća blokiranih korisnika kojima su banke blokirale račune, korisnici koji ne mogu uopće imati nalog nigdje, jednostavno ovako mogu na mjenjačnicama otvoriti nalog, mogu pomoću kriptovaluta izvršavati plaćanja i tako dalje. A zamislite kako u nekim drugim zemljama gdje taj adoption tek dolazi. Za cijelu kripto zajednicu je velika stvar znati da će sada 10 milijuna korisnika moći bez ikakvih problema plaćati u kriptovalutama a oni kad su radili listu kriptovaluta s kojima će se moći plaćati e ovo je velika velika stvar pogledajte Bitcoin i Ethereum naravno očekivano USDT USDC 2 stablecoina naravno i onda XRP od svih partnera od 20 i nešto tisuća kriptovaluta oni su odabrali XRP kao treći kao treći, jer stable -e ne računam, znači Bitcoin, Ethereum i XRP. Ovo je velika stvar i za XRP, naravno zamislite imate 10 milijuna ljudi u koji u jednom trenutku mogu naručiti svoju karticu i odjedno mogu plaćati u XRP-u i onda imamo tu informaciju. XRP kao sredstvo plaćanja. Zvuči onako dobro, je li tako? Tako da sam htio za početak tjedna ove vijesti podijeliti sa vama. Mi se vidimo uskoro već u idućem videu.